O spomenu 180. obljetnice rođenja prvog vrh bosanskog nadbiskupa Josipa Štadlera te postupku njegova proglašenja blaženim, na poziv prečasnog Ivana Lenića, župnika župe svih svetih, nedjeljne svete mise u Đakovačkoj katedrali predstavio monsignor Pavo Jurišić, voditelj kauze nadbiskupa Štadlera. Đakovčane je pobliže upoznao s likom i dijelom, duhovnošću i karakterom toga sluge Božjega i istaknuo kako se u našem narodu o njemu vrlo malo zna. Prilike nakon njegove smrti bile su takve da o njemu nije se puno govorilo, jer Štadler je umro 1918. godine, nastala je nova država, kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, a Štadler kao čovjek crkve i kao čovjek iz hrvatskog naroda koji je do zadnjega trenutka i daha bio protiv srljanja hrvatskog naroda u tu novu državnu tvorevinu, predviđajući, preosjećajući da to nije baš dobro za hrvatski narod, nije dobro gledan u očima nove vlasti. Osvrnuvši se na nedjeljno evanđelje o blaženstvima, monsignor Jurišić je kazao kako suvremenim svijetom vladaju materijalisti kojima je primarni cilj zarada. I nadbiskup Štadler je, dodao je, mnogo radio, ali u njegovom srcu i životu uvijek je bilo mjesta za Boga. Štadler, iako je radio puno i gradio puno, i govorilo se da je megaloman u svojim projektima, možda je on radio puno, ali nije bio pohlepan. Uvijek je imao osjećaja za bližnjega, za drugoga. Kažu da na njegova vrata, kad bi primio plaću, siromase su stalno kucali. Zapravo, jedan bi pustio kvaku, drugi bi uzeo. A nikoga nije otpuštao da mu ne bi nešto dao. Kažu da bi u 10 dana potrošio upravo na siromake onu svoju plaću koju bi dobivao mjesečno tada od Austro-Ugarske. Kad ne bi imao, kažu, posuđivao bi. De, ne mogu ga otpustiti da nešto ne dadne. Kauza je prihvatila dosad predanu dokumentaciju, a sada je potrebno dokazati barem jedno čudo koje se dogodilo po zagovoru ovog sluge Božjega. Mi imamo dosta čudesnih znakova, tako ćemo to nazvati. To su one zahvale koje se donose na njegov grob i postave se tamo one ploče. Hvala na uslišanju, hvala što si bio. To se ispituje, to su isto čudesni znakovi koji vrijede. Imamo nekoliko tih uzoraka, da tako kažem, primjera tih čudesa, samo treba još ispitati, istražiti, donijeti pravorijek o tome, je li to valjano ili vrijedno, je li došlo po direktnom Božjem djelovanju, odnosno po zagovoru sluge Božjega i Josipa Štadlera i djelovanju Božjem, da je došlo do takvog čuda ili ozdravljenja. Ako to se uvidimo da je valjano, onda tako reći mi smo tu na onome završnom dijelu. Štadler je živio po načelu čistoga srca. Bio je često klevetan, a on se na te klevete snebivao koliko ljudsko srce može biti pakosno. Isusova blaženstva za nadbiskupa Štadlera bila su poziv na odrješitost i djelovanje. U njega se možemo ugledati, smatra postulator kauze.